što je nama bitno kroz parlamentarnu dimenziju istaknuti prioritete hrvatskog predsjedanja. To vrlo dobro već znate, više puta je ponovljeno, dakle Europa koja se razvija, koja povezuje, koja osigurava sigurnost i Europa koja je utjecajna u svijetu. Naravno, obilježit će naše predsjedanje izrada višegodišnjeg financijskog okvira, bit će tu najvažnije pitanje Brexita. I ono što je nama posebno važno je perspektiva nama susjednih zemalja koje bi željela postati članicom Europske unije. U mjesecu svibnju bit će i summit koji će iznjedriti, nadam se, pozitivne poruke za sve one zemlje koje ispunjavaju standarde, a žele jednog dana postati članicama.